James Allen, 27. travnja. Nepravična čovjeka lako nadvladaju osjećaji, a privlačnosti i odbojnosti njegovi su gospodari. Zaslijepljen je predrasudama i pristranošću. Želeći i pateći, žudeći i žalujući, ne poznaje samokontrolu i njegov je nemir velik. Pravični je čovjek gospodar svojih raspoloženja. Ostavio se privlačnosti i odbojnosti kao dječjih stvari, a napustio je predrasude i pristranosti. Ne želeći ništa, ne pati. Ne žudeći za užicima, ne obuzima ga tuga. Njegova je samo kontrola potpuna, te ga mir nikad ne napušta. Ne osuđuj, ne vrijeđaj se, ne uzvraćaj, ne svađaj se i ništa ne zastupaj. Smireno pristupaj svim stranama. Budi pravedan, izbori istinu. Djeluj blago, suosjećano i milosrdno. Neka je tvoje strpljenje beskrajno. Čvrsto se drži ljubavi i dopusti joj da oblikuje tvoja djela. Svima, bez razlike, pristupaj dobronamjerno. Sve ljude jednako poštuj, neka ti nitko ne smeta. Budi promišljen i mudar, snažan i dobra srca. Budno pazi da ti se nijedna sebična misao ponovo ne prikrade i okalja te.